Tara Simov pre par nedelja je diskvalifikovana i zadruge, nakon što je napravila haos na velelepnom imanju u Simanovcima. Veliki šef je tada obavestio zadrugare da će produkcija od nje potraživati 50.000 evra na sudu. Međutim, izgleda da je došlo do preokreta i do ponovne saradnje između tare i produkcije. Danas je bivša zadrugarka podelila snimak koji je zabeležila u zgradi ružičaste televizije. Tara se vozila liftom, a u ruci je držala šolju na kojoj piše Pink. Poslala je poljubac i namignula, jasno da je ovim potezom svima htela da zagolica maštu. Nakon ove objave krenula su nagađanja da se Tara vraća u zadrugu i da je uspela da nađe zajednički jezik sa produkcijom.